malo dalje uzeti Špan. Stvarno veliko. Onda imaš manji dućan, recimo. Pa taj Špan je nekako najbliži, ima najveći izbor. To ti je da, samo ideš do kraja i desno gore do i vidiš naš taj sad. Ajde. Ajde. Ja, vruće. Onda je ovako jedan dućan. Ali ovo ti je najsigurnije, najlakše ćeš naći. Nikada ne vidi. Sad ti date vidjeti. Izgleda sekunda dobro da nikad drugi ga ne se moje. Mi gledala sam za neki večer, preko. Išlo preka je Jes? Ima. vidjela tam negdje daleko, znači baš je Šura! Da. Toliko ono potresno živi su plakali, ono. Da, ja se sjećam prvi program, prvi put izvori predsjednika čekaj do kraja. Jer oni rade pametno, pa da ti primjeri sve. Čekaj do kraja, kompletno cijeli ansambl.